Dobar dan! Dobrodošli opet u naše kratke biblijske komentare. Kao što znate, nastavimo razumijeti one biblijske tekstove koji su ponekad uistinu teški za razumjeti. Otvorimo naše Biblije. Danas ćemo pokušati razumjeti stihove iz prve Ivanove poslanice, četvrto poglavlje, sedmi i osmi stih. Tamo čitamo. Ljubljeni, ljubimo jedni druge, jer ljubav je od Boga i svaki koji ljubi od Boga je rođen i poznaje Boga. Koji ne ljubi ne poznaje Boga jer je Bog ljubav. Danas ćemo govoriti o toj osobini Boga. Bog jest ljubav. O toj osobini i ovim stihovima koji su vrlo često predmet propovjedanja. Vrlo često čujemo Bog je ljubav. Zanimljivo, mnogi, koji, lju, mnogi ljudi koji čak i ne idu u crkvu, oni će se pozivati na bo, ovu Božu osobinu, naročito ako nas žele ukoriti kao kršćane. jer možda ne pokazujemo toliko ljubavi kao što bismo trebali prema njihovom stručnom mišljenju. Jeste li puno puta čuli riječi poput a, mislim da vas Biblija tako ne uči ili a, vi kao kršćani ne bi smjeli vrlo će se oni čvrsto usidriti na tu Božju osobinu, Bog je ljubav. Naročito ako govorimo protiv svjetovnog načina ponašanja, ako se oni sami osjete kritizirani od Božje riječi. Reći će, Bog prihvaća sve što radimo. On prihvaća istospolne brakove, on prihvaća abortus, on prihvaća različite spolove nove, jer Bog je ljubav, on prihvaća sve, tolerira sve. Što više, često to čak čujemo kako to propovjedaju sa mnogih današnjih propovjedaonica. Taj naglasak na Bože ljubavi, koja je velika, jer Bog je ljubav. Ali tu se nalazi i problem. Spretno zaboravljaju spomenuti ostatak Boga. Bog jest ljubav, ali on je samo ljubav. Možemo li uzeti Božju ljubav, a ostaviti njegove ostale osobine? Pođemo, na primjer, tu u prvoj Ivanovoj, u prvo poglavlje. Vidimo u petom stihu. A ovo je navještaj koji smo čuli od njega i navješćujemo vama. Bog je svjetlo i u njemu nema nikakve tame. Dakle, on je svjetlo, u njemu nema nikakve tame on ne može prihvatiti nikakav grijeh hmm? ako kažemo da imamo zajedništvo s njim a hodimo u tami lažemo i ne činimo istine ukoliko kažemo da pripadamo bogu a činimo stvari koje bog mrzi grijeh stalno činimo neprekidno činimo vraćamo mu se ne odustajemo od njega mi hodamo u laž Hm? ne činimo istinu. Da, Bog jest ljubav, slavljen bio. I najzado, najveća demonstracija njegove ljubavi bila je na križu, spašavanje bjednih griješnika poput nas i kažnjavanje njegovog ljubljenog sina umjesto nas. Sav onaj bijes koji je izlio na svog sina zbog toga što je nosio naše grijehe. Kako bismo mi mogli biti otkupljeni i imati život s Bogom. Da, Bog je ljubav. Ali Bog je također svjetlo i u njemu ta, nema tame. I stoga, ako tvrdimo da smo djeca Božja, a ipak hodamo u tami, živimo u grijehu stalno, neprekidno. Imamo veliki problem. Problem je u tome što onda nismo djeca Božja, jer hodamo u tami, a ne u istini. Jer da Bog je ljubav, ali Bog je također svjetlo. Pođemo u poslanicu Hebrejima pred kraj 12. poglavlje Na samom kraju 12. poglavlja, 28. i 29. stih. Zato, jer primamo postojano kraljevstvo, budimo zahvalni, te ugodno služimo Bogu s poštovanjem i sa strahom. Jer je naš Bog oganj koji spaljuje. Oganj koji spaljuje. Ali ja sam mislio da je Bog ljubav. Bog jest ljubav, ali nije samo ljubav. Kaže, sa poštovanjem i sa strahom. A ne opušteno radići sve što nam padne na pamet jer je Bog ljubav pa će nam sve oprostiti. Bog je pravedan i gnjevan, ljutit Bog, koji odbija, mrzi grije. Sjećate se kako sam na početku rekao kako ljudi ističu onu najpopularniju i najugodniju Božju osobinu, Bog je ljubav. I uistinu je tako. Čitali smo u prvoj Ivanovi, četvrto pogledi, Bog je ljubav, Bog je beskonačna ljubav. Ali je li to sve? Ne. Bog je svjetlost, bez tame u sebi, bez prihvaćanja ikakvog grijeha. Bog je vatra koja proždire, oganj koji spaljuje. On je pravedan sudac. Pravedan koji točno određuje grijeh. On je gnjevan. Ako želimo razumjeti istinu o Bogu u onoj mjeri u kojoj ga čovjek može razumjeti, ne smijemo pokušati razdijeliti Boga na njegove osobine, jer u stvarnosti sve te božje osobine su Bog. Ne možemo uzeti ljubav kao a la carte. Sve su one jedna osobina, Bog sam. Bog je ljubav, svjetlo, vatra kroja proždire, pravedan. Sve odjednom i sve u jednom Bogu. Mi razdvajamo te osobine u našim umovima jer smo ograničeni i teško možemo pojmiti sve te njegove osobine odjednom. Ne možemo mu pristupati kao švedskom stolu, da vidimo što ću staviti na tanjur. Aha, malo Bože ljubavi, dobro, u Boži gnjev, to mi se ne sviđa to, neću uzeti, je oganj koji spaljuje. Milost, da, to mi paše, to ću isto uzeti. Vidite koliko je to besmisleno. Činači to, mi stvaramo vlastitog Boga, koji naravno nije Bog, to je zlatno tela. Ako biramo i prihvaćamo one osobine za koje smatramo da su nam prihvatljive kada je Bog u pitanju, to je idolopoklonstvo, to je bogohuljenje. Ne zaboravimo, Bog jest ljubav, ali on je također vatra koja proždire i on je svjetlo, i u sebi nema nikakve tame, i on je gnjevan sudac koji ne prihvaća grije. Ono što želimo usvojiti, što trebamo imati jest Uravnotežan biblijski pogled na to tko je bog biblijski pogled ne osobni razumjeti kako se bog ne temelji na našim osjećajima ili na našem mišljenju tko je on već ga trebamo razumjeti na temelju božje objave koju nam je dao o sebi jedan od bolnijih izraza koje sam čuo a koje znam ponekad čuti jer kad neko kaže, za mene je Bog, pa krene u objašnjavanje, ovakav ili onakav. Stvaramo Boga po svom nahođenju? Nećemo Boga kakav jest, već ga gradimo prema svom ukusu. Za mi stvaramo Boga ili je Bog stvorio nas? Moramo biti zahvalni Bogu i poštovati Boga zbog toga tko je i kakav je. Da, on je ljubav, ali je također i oganj koji ispaljuje da oni On oni također i u njemu nema tame i ako kažemo da volimo boga i da smo djeca božja a ipak hodamo u tami a ipak živimo u grijehu istina božja nije u nama mi lažemo naš cilj je u sili duha svetoga saznati više o tome tko je bog onakav kakav nam se otkrio doslovno otkrivenje dao na stranicama svetoga pisma. U sili duha, kažem, u skladu sa Božom riječi, koju je duh sveti nadahnuo, a ne po svom osobnom mišljenju, ja mislim i za mene je bol. Kažem, saznati više o stvarnoj istini, a ne smisliti, odabrati, sklopiti neku svoju istinu, koja će nam pružiti kratkotrajnu i lažnu nadu, praznu utjehu i želimo ga obožavati, slaviti u cijelosti njegovog bića. On je beskonačan u svome biću, u savršenstvu. On je beskonačan u tome tko je i kakav jest. On je beskreno čist i savršen u svakom pogledu. On je beskreno čist i savršen u svojoj ljubavi i u svojoj pravednosti. On je beskreno čist i savršen u svom milosrđu i u svojoj ljutnji. On je beskreno čist i savršen, on je svet, svet, svet. On nadilazi sve. I on je također prisutan Bog. A ne neki udaljeni Bog. Prisutan Bog koji voli svoj narod. I kako onda razumjeti našeg Boga unutar svih ograničenja koja imamo sa ove strane neba? Bog je beskonačan u svakoj svojoj osobini koje spominjemo, koje navodimo, samo zato što ga ne možemo razumjeti u cijelosti, nemojmo pokušavati podijeliti Boga na razumljive komade, e, onako kako idioti igraju šah, uklanjaju figure, sploče jednu za drugom, dok ne proostane onoliko koliko mogu razumjeti. Hm? Bog, Bog je jednostavan. U smislu da se ne sastoji od dijelova, nije složen. On je ono što jest, onakav kakav nam se objavio. I beskonačan je u svom biti i u svom savršenstvu. Amen.